Naredba koja je stavljena izvan snage ističe u kriznom stožeru civilne zaštite donesena je u najboljoj namjeri, odnosno jedino s ciljem da se žitelji ovoga kantona zaštite od koronavirusa. Donesena je također i na preporuku ovdašnje medicinske struke, kaže prvi čovjek kriznog stožera Ivan Jozić, žestoko odbacujući to da se ovdje radi o bilo kakvoj drugoj namjeri, osim ove koja se odnosi na spašavanje ljudskih života. Zapovjed koji smo donijeli otvoreno i odgovorno tvrdimo ovdje da nema nikakve političke pozadine. Jedina namjera je sa ovom zapovjedi bila da sačuvamo ljudske živote na području Hercegovačke županije u borbi protiv koronavirusa. Jozić dodaje da je takva jedna naredba u kojoj je, kako ipak priznaje, dosta nespretno bila upotrijebljena jedna formulacija donesena gotovo iz jednog očaja u kojemu se u borbi protiv koronavirusa nalazi Livanjski kanton. Bez sredstava je, bez zaštitne i druge opreme, a pomoći nijotkud. Do sada pomoći nismo imali nikako. Svi mi dobro znamo da je Vlada Federacija odobrila iznos od 30 milijuna maraka potporama tri klinička centra. Postavljam pitanje zašto jedan dio, bar milijun maraka, nije mogao doći u županijsku bolnicu u Livnu. I u kantonalnoj upravi civilne zaštite ističu kako su u ovoj situaciji prepušteni sami sebi. Svi traže, a mi ne možemo ništa pomoći. Ovo što smo imali, mi smo to podijelili, ali to je toliko malo da se ne može jedan dom zdravlja opremiti. Tako da apeliram da se stvarno pomogne. U kriznom stožeru ovoga kantona više ni sami ne znaju što im je dalje činiti, jer sve mjere koje su bili u stanju poduzeti protiv koronavirusa već su poduzeli, pa su tako krenuli i sa javnim oglašavanjem onih kojima su izrečene mjere samoizolacije. A to je jedna od mjera, jer se primijetilo da takvi ljudi se pojavljuju na javnim skupovima, u crkvama, u shopping centrima. Odmah čim dobiju rješenje, oni uzmu kolica u shopping centar i onda tobože idu u izolaciju. Popis osoba koje se nalaze u samoizolaciji gotovo i sata u sat se povećava, a nalazi se na internetskoj stranici ovdašnje kantonalne vlade.